E giù con questo basti, finirsi tu, finirsi tu. E sì, e no, e no. E sì, e qua, e là, e su, e giù. E sì, e no, e no, e sì, e sì, e no. Con questo basti, basti, basti. Ovako je to izgledalo proteklog vikenda u Istarskom narodnom kazalištu. Prava glazbena poslastica za sve ljubitelje opere. Pergolezijeva La Serva Padrona i Mozartova Bastiani Bastien u režiji Ozrana Prohića pod dirigentskom palicom Domenika Briškog. Na kazališnim daskama studenti Pulske muzičke akademije Irina Subašić, Lana Živčić, Gabriela Mijatović, Marija Ticl, Josip Krajačić i Lovro Matešin, kojemu je ovo bio diplomski rad i prvi nastup na sceni. Ove godine smo išli korak dalje. Nakon dvije godine pauze, dvije godine pandemije, išli smo korak dalje na način da smo ove godine pripremili dvije jednočinke, dvije komične opere sa našim studentima 3., 4. i 5. godine. I moram reći da je to izuzetno, izuzetno zahtjevan projekt za našu akademiju. S obzirom i na manjak i tehničkog kadra i stručnog kadra nastavnog, i tim više je ovo za nas veliki, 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 veliki uspjeh da smo uspjeli organizirati ovakav projekt. Još jedna vrlo bitna stvar je ta što naravno svaka opera se izvodi uz pratnju orkestra kojeg mi u Puli i na akademiji nažalost nemamo. To je bio još jedan veliki izazov za nas, tako da smo opet i ove godine morali uz nekolicinu domaćih snaga, da tako kažem, i pozvati određene glazbenike iz drugih krajeva, iz Rijeke i Zagreba, što se tiče orkestra. A muzička akademija sa svojim profesorima, koji su svi redom zaista vrhunski, rekao bi, i umjetnici i pedagozi, i ne samo sa domaćim nego i međunarodnim karijerama, zaista svojim velikim entuzijazmom uz pomoć naših studenata u stanju su napraviti ovakav jedan profesionalan, vrlo zahtjevni projekt. Veselio me ovaj rad, veselio me rad sa studentima kao i inače, ali ove godine baš vidim da su nekako entuzijastički pristupili i puni samopouzdanja, puni entuzijazma, puni volje i želje za scenom, i mislim da su shvatili da im je ovo idealna prilika za probiti. Vi svi znate što znači stati na scenu prvi puta, a ovo je idealna prilika za napraviti taj prvi korak, i zaista evo mislim da pogotovo sa profesorom Prohićem, koji nam je jako puno pomogao, i sa profesoricom Alamirom Osmanović, da smo evo iznjedrili ove dvije lijepe premijere naših opera. Srpina il sai, che rotta mai la testa. Stizzoso, mio stizzoso, poi vabbè. Umjetnički suradnik na projektu je pulski pijanist Sandro Vešligaj, za scenski je pokret bila zadužena poznata balerina Almira Osmanović, za kostime Desanka Janković, scenografiju potpisuje Goran Šaponja, a rasvjetu Dario Družeta. Si, si. Signorina, no, no. Si, si. No, no. Si, si. Okay.